Mi kluba Hrvatski suverenista također podržavamo sve kolegice i kolege u njihovim argumentiranim, utemeljenim kritikama ovog drskog prijedloga vlade. Vlade koja je sama po sebi dala do znanja s tim prijedlogom da je u neokolonialističkom odnosu prema određenim centrima, stranim prije svega, pod navodnicima nekakvim investitorima koji to nisu, i na taj način protivno ustavnim vrednotima želi segregirati hrvatski narod, hrvatske građane na ono što je oduvijek naše, što će biti naše i što bude naše za generacijski pomorsko dobro, naše more, naše plaže, gdje pristupnost i dostupnost mora biti omogućena i zagarantirana svakome. Sada on želi Hrvate stjerati u dio gdje ima, ne znam, nešto što nije interesantno hotelima, bankama ili nekakvim drugim investitorima, a ono što je ključno, što je dobro, što je čisto, to bi rezervirao za sebe. Premijer Plenković na taj način ponižava hrvatski narod, ali ponižava zapravo i ruga se Ustavu Republike Hrvatske i svi mi hrvatski domoljubi. Bez obzira na našu rašte pogleda, na naše ideologije, političke programe, vidite da nas okuplja borba za dobro hrvatskog naroda, za naše ustavne vrednote, i tako ćemo ustrajati. Potičem sve da izađu na ulice drugoga i da se odazovu na ovaj okrugli stol. Iza nas stoji hrvatska znanstvena misao, stoje mnogi stručni ljudi, stoje argumenti, najvažnije zdrav razum i hrvatski narod koji se stoljećima borio za svoju samostalnost, suverenost, i nećemo dozvoliti da nam danas kradu naše.